Jedna kolegica muzikologinja je u jednoj knjižici koju smo radili za obljetnicu Kabiljovu napisala: Alfi, ti si muzikant. To za tako široku publiku može zvučati loše, pežorativno, međutim nije. Ta riječ muzikant obuhvaća sve. Obuhvaća talent, znanje, znatiželju, jedan pogled i prozor u svijet glazbe koji je beskrajan. I ja mislim da je to jedna od najboljih kvalifikacija za maestra Kabilja. Jer kod njega bi nekako redoslijedom išlo, on je bogom dani talent, on je vrlo, vrlo obrazovan, potkovan glazbeno i on je dan danas u svojim visokim godinama jedan od najznatiželjnijih glazbenika koje ja poznam. U kući u moje se uvijek mnogo sviralo i pjevalo. Moja mama jako dobro svirala klavir. Moji roditelji su imali uvijek lijepo društvo. Dakle, ja sam kao dijete već slušao dosta glazbe i bio sam fasciniran. Ja sam već kao dijete sigurno 3-4 godine i obožavao slušati radio, kojem je do danas slušam radio i mislim da sam veliko bogatstvo stekao tim slušanjem radija, uglavnom većinom ozbiljne muzike. A kad sam krenuo sa glazbom, učiti glazbu, možda sam imao 4,5 godine, tako 5 godina, išao sam u privatnu muzičku školu koju su imali fantastični profesori Rudolf i njegova supruga Margita Mac, što je bilo u Mesničkoj ulici. Brzo savladao klavir, zahvaljujući sjajnoj profesorci Margiti Mac, i onda sam ja puno toga svirao. Svirao sam se čak doma i skrabino sam se svirao isto, jer jednostavno me zanimala glazba u pravom smislu riječi. I tako da sam zapravo već ja sa 5 i nešto godina krenuo u taj glazbeni svijet koji me je potpuno okupirao, na moju veliku sreću. Plus toga, moja mama je izvrsno pjevala i svirala Schubertove pjesme. Još za vrijeme Drugog svjetskog rata mi je to zapravo bila jedna utjeha i moje obitelji, i moje majke i mene, ta glazba. Period za vrijeme NDH je za mene bio stravično grozan. Nažalost, 80% moje obitelji je obijeno, najviše u Jasenovcu, između ostaloga moje sestrične od 2 godine, 4 godine, moj bratić od 10, nekoliko mojih stričeva i teta. Međutim, moj otac je imao veliku sreću. Bio je vrlo čovjek koji je volio druge pomagati. Njegov ured je bio slučajno baš tamo gdje je živio Vatroslav Listinski u Ilici 39. I preko puta je bilo udruženje Hrvatskih Zagoraca koje je bilo zabranjeno za vrijeme diktature kralja Aleksandra. Oni su bili zatvoreni. Uglavnom, on se brinuo za te ljude. I ti ljudi su za vrijeme početka NDH dobili vrlo jake pozicije. Između ostalog, Pečnikar je postao ustaški policijski komesar grada Zagreba i neki gospodin Cerovski. Dakle, mi smo odmah nakon uspostave dobili, došli su ustaše i rekli da se mi moramo micati sa našeg stana, moramo ići van. Jer Židovi nisu smjeli stanovati u sjevernom dijelu grada Zagreba. I moj tata je odmah zvao tog Cerovskog, koji je bio na vrlo visokom položaju, i nekako smo uspjeli ostati. Dakle, ja sam bio u tom prvom ustaškom zatvoru u Đorđićevoj ulici, što je bilo jako grozno, sve je bilo užasno puno ljudi, WC-a nije bilo. Dakle, jasno mi je bilo da je to vrijeme kada
teško da ćemo moći preživjeti. Drugi puta kad su me uhapsili, to je bilo u današnjem studentskom domu na Trgu žrtava fašizma. Iz tog mjesta se normalno išlo u Jasenovac ili Staru Gradišku. Međutim, moj tata je opet uspio zvati nekoga od svojih znanaca i oni su nas izvukli. Što je vrlo interesantno, jedan puta je meni jedan muzičar koji je svirao na premijeri Alte, nakon par dana nakon premijere, rekao: Alfi, dođi u crkvu gdje su Salezijanci i čuće svoju pjesmu. I ja čujem kao završetak mise moju pjesmu iz mjuzikla Jalta je Alta, neka cijeli svijet. I sjetim se da smo mi 44. moja mama i ja bježali od zadnjeg ustaškog pogroma i da sam se ja tamo skrivao. To je bilo fascinantno da čitava crkva pjeva moju pjesmu baš na mjestu gdje sam se ja skrivao od ustaša. Tako vidite. Profesionalno sam se počeo baviti glazbom, ja mislim, već u 6. razredu gimnazije. Ne 100%, ali to je već bio prvi put prema profesionalizmu. Dakle, u to vrijeme bilo je jako puno plesnjaka. I ja sam vrlo brzo napravio jedan svoj bend. I tako, imao sam taj svoj bend i mi smo nastupali po raznim školama. Nastupao sam na nekim plesnjacima konstantno. Čak sam svirao u Hrvatskom glazbenom zavodu, koji je nekad bio najbolje mjesto. A drugi profesionalizam je, tako rekuć, nastao nakon što sam ja diplomirao arhitekturu. Ja sam htio se namjestiti i stalno su mi obećavali: sad ćeš dobiti ovdje mjesto. Ja sad čekam na jednom mjestu posao, na drugom mjestu, a ja sam već imao i obitelj i dijete i to je trebalo sve uzdržavati. I onda, a ja sam već znao i orkestrirati i aranžirati, to sam već naučio ko dijete, moram se pohvaliti s tim. I tako sam dobio ponudu na televiziji da aranžiram za TV magazine razne televizijske emisije. I pokazao sam se strašno spretan i brz. Plus toga, ja sam stalno komponirao, to je moje šlagere, moje šansone, išao na natječanje. Na natjecanja i Zagrebačkog festivala i Opatijskog, i onda konačno sam 61. godine, zapravo 60. godine, sam imao veliki uspjeh na prvom jugoslavenskom dječjem festivalu, Djeca pjevaju, sa pjesmom Zekini Adi. Ta pjesma je dan danas još uvijek jako popularna, ima puno verzija i tako vidite. To je, recimo, moj početak profesionalizma i sva sreća da sam sa arhitekture prešao na glazbu. On je naravno počeo vrlo mlad sa zabavnom glazbom i vrlo rano je postigao one svoje najveće međunarodne uspjehe, one sve silne prve nagrade i u Tokiju, Rio de Janeiro, ne znam više u kojim sve gradovima, to su pjevale naše velike pjevačice, poglavito Radojka Šverko. Pačemo od sreće jer rasteš i svakim danom lijep. Ljepša si ti, strepim jer znam mnogo toga, još čekate na dugom putu tvom, al ipak znaj dio svoga sna. Ja, gospodin Alfija Kabilja, kod tog našeg prvog telefonskog razgovora nisam poznavala. Naime, ja sam u to vrijeme živjela u Rijeci i zazvonio je telefon točno na moj rođendan. I sad se glas sa druge strane žice, a to je bio gospodin Kabiljo, obraća meni sa zamolbom da sa njim otputujem na Kanarske otoke. Kakve Kanarske otoke? Di su Kanarski otoci? Ja pojma nisam imala. Kad je spomenuo festival, onda si mislim, čekaj malo, pa ne mogu ja otići na neki festival tek tako, preko noći. A trebalo je putovati sljedeće jutro.
Naime, gospodin Cabillo je bio pisao skladbu Naš svijet, Nuestro Mundo, kasnije smo ju snimili na španjolskom za diskografsku kuću Belter, ali sve je bilo dogovoreno s jednom slovenskom pjevačicom koja je, nažalost, slomila nogu i bila spriječena otputovati. Razgovor je sa moje strane jako brzo završio. Odgovor je bio, gospodine, nemojte se ljutiti, ali ja ne mogu nigdje putovati, ja upravo očekujem goste u svom domu, ja danas imam rođendan, a znate kako je drugi dan, ovo, ono, simo, tamo, ne mogu se ja tako u kratkom roku spakirati i putovati nekud. Kako ste rekli da se ono mjesto zove? Kanarski otoci. A gdje to dođe? Pa veli, to vam je Španjolska. O, Španjolska. Moj suprug, tadašnji suprug, je preuzeo slušalicu i ono što sam čula bilo je da, dobro, da, ne, ne, ja znam tko ste vi, da, znači sutra, dobro, gdje, Zagreb, dobro, nema problema. Mi smo se uglavnom na moj rođendan posvadili, mislim da je to bila prva svađa koja je završila na način da smo mi ipak sutra ujutro putovali za Zagreb. I tako smo mi ipak otputovali na Kanarske otoke u Španjolsku i zauzeli treće mjesto. Imao sam fantastične uvijek izvodioce i mi smo tako puno nagrada dobili, ali mislim da imam možda oko između, ne znam, 25-30 svjetskih festivala. Pa recimo 3 puta Los Angeles, 2 puta Seul, 2 puta Barcelona, 2 puta Mallorca, 2 puta Malta, Konzumano Terme, 2 puta Rio de Janeiro, 1 put Caracas, ne znam na pamet. Ja vam to ne mogu uopće opisati. Kakvi su to triumfi bili, recimo Radoje Kešverko u Rio de Janeiro, Vice Vukova u Tokiju, Tereze u Meksiku i tako dalje, i tako dalje. A Kiša Slabina, da ne govorim. Pa Kiša Slabina, Žegoti, išla, svi su poludili za njim. Dobio prvu nagradu u Tel Avivu, u Seulu, pa svi su govorili pa on je bolji od Tom Jonesa. Ljepše dane moje mladosti, sad ti moram reći hvala. O, ljubi me za sretan put, sad doviđenja. Ja odlazim na dalek put, život se mijenja. O, ljubi me za sretan put i reci zbog. Uglavnom smo pobjeđivali ili u kategoriji kompozicije ili aranžmana ili vokalne izvedbe. I jednostavno sam postala ovisnicom o toj melodiji koju gospodin Cabillo nosi u sebi. Ima neki topli dlan koji briše tvoje boli, s kojim gradiš svaki san. Gledajte, ja sam surađivala s prijateljem. S nekim koji je beskrajno drag. Tako da ne mogu točno reći. Mislim, uvijek sa Radekom i sa Terezom, pa sa Gabi Novak. No, mislim, to je jako teško govoriti sa svima. Znate, sa svima njima sam ja i bio i ostao i jesam prijatelj. Zadnje ptice grada, se posli podne i predah jednog dana. O, parkovi srca grada, parkovi srca mog, na, i tako dalje. Parkovi srca grada, parkovi. Više ovako u francuskom stilu,
ali bila je vrijedna ne samo zbog te ležerne melodijice, nego i zbog teksta kojeg je napisao Arsen Dedić. Parkovi su bili davno. Bila je jedna velika prva nagrada. I dan danas se ta pjesma pjeva. To je jedna velika prva nagrada. Druga velika prva nagrada Alfijeve pjesme je bila Neki dulađe. Neki dulađe koji hodi put prostranstva plava i duboka. Neki dulađe kudi zove put prostranstva plava i duboka, a tebe tvoje more čeka tu u zijeni moga oka. Neki dulađe u taj bijeli svijet. To je jedna pjesma koju čovjek može baš raspjevati, ali u tom raspjevavanju može, ne znam, ja tako radim. Ja ne znam kako drugi samo pjevaju. Ja, nije kod mene samo pjevanje. Ja želim poruku koja je u toj pjesmi ispisana. Tu poruku trebate približiti publici na način da ju ona shvati kao poruku. E, svaka je pjesma poruka. Mi smo svugdje govorili o tome gdje smo rođeni, gdje živimo, gdje smo se obrazovali i tako dalje. Tako da su u tom nizanju tih gradova se zapravo događale i promidžbe zemlje koju smo zastupali i koju neizmjerno volimo. Tu ćeš naći uvijek dom, srce koje kuca za te, ruku da te prati, majku da te shvati, znat ćeš sve što treba znati. Znat ćeš kako boli plać kada tvoja zemlja pati, ali iza svega sigurno ćeš znati što ti znači ovaj kraj. To je tvoja zemlja, tu sagradi dom, tu je stari tebe, tu na kršu tvoj. To je hit, to se pjeva svaki put kad se dešavaju proslave, ne znam, oslobođenja Knina, oslobođenja ovog onog dijela Hrvatske. To je moja zemlja. Još uvijek tu je, sve dok nismo tu. A počeo je sa zabavnom glazbom jer je to u to vrijeme bilo, rekli bismo, ne samo moderno, nego naprosto mladi ljudi su se s tim najviše bavili. Međutim, meni se čini da je taj poriv za klasikom u njemu nekako tinjao jedno vrijeme i kad je izbio, onda se više nije dao zaustaviti. Alfi voli motive, on voli poticaje. I to je jako važno. I gotovo svaka njegova skladba ima neki naslov. Znate, to malo zvuči kao programna glazba u širem smislu. I to uopće nije loše, da pače. Ta glazba vas onda i
potiče, asocira, vodi vas u neke predjele da vi o njoj razmišljate na taj način. Dakle, on nije od onih skladatelja koji će pisati takozvanu apsolutnu glazbu u kojoj nema naslova, koja je tako prepuštena i sama sebi, a i vama na odabir na koji način ćete ju doživjeti. Meni se sviđa to da vas on vodi. I uvijek vas vodi dobro. Koji put vas neko djelo inspirira strašno? Ili gledate neki film, gledate neku predstavu, čitate neku knjigu. Dakle, nema nikakvog pravila. Koji puta jednostavno popijete neko sjajno vino i jednostavno vam neka melodija dođe u vas i vi to morate, to je grehota ne zapisati, ili neko spavate usred noći. Mislim, meni se to često dešava. Ja sam, recimo, kad sam orkestrirao moju operu Kazanova u Istri, ja sam u snu već i komponirao sljedeću scenu i orkestrirao sljedeću scenu, a nisam ju uopće ni zapisao. To je sve jako lijepo izgledalo i to je vrlo teška stvar, jer vi razbijete san. Ali rekao je jedan puta Bernstein, ako vam se bilo kakva melodija pojavi usred noći, nemojte biti ljeni, otiđite, uzmite olovku i napišite. Ima nešto na tom. Mlađe generacije iz njegovih partitura mogu puno toga naučiti, odnosno mlađi kompozitori, jer koliko znam, koliko mi je Alfi sam pričao, način na koji je on učio raspisivanje svojih dijela kroz orkestar, odnosno kroz partituru, je bio takav da je i on sam gledao i učio iz tuđih partitura. Alfijev opus je nešto što je sigurno vrijedno i što mlađe generacije kompozitora će svakako morati iskoristiti. Piše djela koja su prihvatljiva mladim izvođačima, koja su prihvatljiva publici prije svega, koja jesu temeljena na baštini, na klasici, dakle nisu ekstremna. Jer Alfi nije od autora koji će u tim dijelima ići u eksperiment. Ono što slušamo na Bienalu ili na nekim baš određenim koncertima suvremene glazbe. Ali je ipak dovoljno moderna da bi ju mladi izvođači prihvatili i da bi ju, što je najljepše, prihvatila publika vani. U svemu tome se ne smije zaboraviti filmska glazba, koja je vrlo bitna što se tiče aparata. U filmskoj glazbi obično sudjeluju veliki simfonijski orkestri. Dakle, morao je već znati u to vrijeme kad je počeo skladati tu glazbu, morao je znati izvrsno orkestraciju da bi mogao to uopće napraviti. Napravio je, moram reći, jako puno. Od kad znam za sebe, bio sam zaljubljenik u film. Tako da sam ja već ko dijete i gimnazijalac bio jako zaluđen kinom. Onda nastao iz svega toga da sam postao skladatelj za film. Hoćete biti uspješan filmski skladatelj, vi morate biti strašno brz. Vi morate vrlo brzo razmišljati i imati dobro iskustvo rada sa orkestrom, jer uglavnom su se onda snimali većinom filmovi sa
i sa simfonijskim orkestrom i sa ili manjim orkestrom. Dakle, to je jedna od najbitnijih stvari za dobrog filmskog skladatelja. Dobar filmski skladatelj mora znati raditi mnogo vrstih stilova glazbe, što je velika moja prednost. Mislim da je Alfi puno izbrusio sebe kao skladatelja takve primijenjene glazbe, pišući za jako puno radiodrama, za neke serije glazbu. Dakle, dosta toga je i prethodilo prije nego što je krenuo, ja mislim, na cjelovečernje filmove, a pogotovo na ovih nekoliko filmova u inozemstvu. I do tada je, naravno, već bilo jasno što on može, što želi i što smije. To, čini mi se, da je to smjeti i znati do koje mjere se može ići, da je to jako važno i da on to poštuje. Kad sam radio film Scissors zajedno sa Sharon Stone, koja je u sredini, ja sam ovdje, to je bila jedna jako dobra produkcija. Sa Lodanom Zafranovićem sam imao jako dobar kontakt, pa onda je tu Branko Ivanda, pravi Splićanin, dakle, nečak Tijardovića. Da spomenem samo Vatoslava Mimicu, koja je jedan gigant od čovjeka. Ovo je slika sa snimanja filma Seljačka buna Vatoslava Mimice, koji je lijevo od mene, koji je bio ne samo sjajan redatelj, nego sjajan organizator i sjajan glazbeni producent. Opća predodžba javnosti kad je u pitanju Alfi Kabiljo uvijek bila musical, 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 Jalta kao najpoznatija sa tih svojih 750 izvedbi samo u Zagrebu, dakle mimo onih drugih. I da je to širokoj publici i najprihvatljivije i najpoznatije. I moram reći da hrvatski musical bi sasvim sigurno išao drugim putem, da nije bilo Kabilja i njegovog pokojnog suradnika Milana Grgića. Nas da smo se sjajno spojili i tako je nastala Velika trka, moj prvi musical. Ovdje 1969. godine, koji je režirao Anton Marti. Sve je prošlo, sve hode, radost mi ne bol dođe, to je znači kraj. Lađa tone, naš se ruši svijet. Milan i ja smo se poslije Velike trke lijepo dogovarali šta ćemo dalje raditi. Ja sam njemu svašta predlagao, između ostalog Cyrano de Bergeraca, kojeg su poslije napravili i na Broadway i u Holandiji, imali puno uspjeha, ali Milan nikako nije htio uzeti bilo kakav tekst iz svjetske literature, nego je htio napraviti svoj libreto. U redu, ti napravi kako god hoćeš. I on meni kaže, znaš šta, ja ti sad čitam memoare od Winstona Churchilla. Kažem, ba, sjajno. Tu ćeš naći definitivno nekoliko elemenata za novi musical. I on mene Milan nazove, stvarno sam nešto pronašao, zbilja. I tako je ta počela priča o Jalte. O Jalti on nije htio tu upotrebiti ove svjetske glavešine u prvom planu, nego njihove sluge. Dakle, evo nas. Ušli smo na vrata mjuzikla i sada se već nalazimo na Jalti. Naravno, ne na onoj pravoj, već Grgić Kabiljovoj. Trebalo je hrabrosti, trebalo je spretnosti, trebalo je znanja i umijeća da se u vremenima kada je Jalta nastajala, to sve skupa i iznjedri. I na ovoj Jalti veliki šefovi dijele kuglu zemaljsku kao da je torta. Njihova tri sobara s ne manje žući dijele jednu malu zelenu livadu na koju nije stupila ljudska noga, kako oni kažu. Vlado Štefančić je osoba koja je u svakom slučaju jako zadužila kazalište komediju i općenito musical u Hrvatskoj. Vlado Štefančić je osoba koja je donijela musical u Zagreb, poznata ona je uzrečica Zagrebačka škola musicala koja je Vlado bio na čelu. Ovo je jedna povijesna fotografija
Dakle, slijeva na desno, moja malenkost kao svajatelj i dirigent Jalte Jalte, u sredini Vlado Štefančić koji je to režirao, desno Milan Grgić koji je napisao libreto i tekstove pjesama. Sjetim te sjajne Sande Langerholca. Pa ne može je niko zamijeniti. Ne može je niko zamijeniti. A to Jalti je dala pečat svoje. Tu završa ljet. Tri sobara, tri bića. Ja ne znam što bi u svijetu, kako bi držali jednog čovjeka koji je napisao, da je napisao samo to. Jaltu. Samo Jaltu. Još negdje sunca ima, gdje samo zatajan čovjek. On nije netko ko napuše svoj uspjeh Jalta Jalta, naprijed. To je najizvođeniji mjuzikl kod nas ikad. Vjerojatno će takav još dugo ostati. A uglavnom, mi smo rekli idemo mi dalje. Onda smo Milan i ja napravili Car Franjo Josip u Zagrebu. Dakle, posjeca cara Franjo Josip u Zagrebu, koji je bio enorman uspjeh. Ja, pogotovo je to bilo vrijeme prije nastavka Nove Hrvatske. To je takav jedan naboj. Znalo se da će se nešto veliko desiti, pogotovo obzirom da se radilo o Hrvatskom narodnom kazalištu. I tema je bila kad car Franjo Josip dolazi u Zagreb i onda uspiju moji policajci saznati preko jedne prostitutke u jednom zagrebačkom bordelu da ruski i njemački teroristi kane ubiti cara Franju Josipa. Neka dođu glumci, Kabiljovi mjuzikli, pogotovo tri mjuzikla, osim Jalte, Kralj je gol i Car Franjo Josip u Zagrebu, to su tri vrhunska djela. Ti si fantastičan, ti si romantičan, odraga. Kralj je gol je definitivno najbolji, zato što je prvo što je naš, što ima tu svjetsku temu, što je se zafrkava s našim turizmom, to je opće početak nudizma, dolazak engleskog kralja koji je u fazi abdikacije sa svojom ljubavnicom. Ja znam da je to njemu najdraži mjuzikl, ali i meni je. On nema one hitove koje ima Jalta i koje manje više svaki drugi čovjek zna fučkati, ne znam, Zelenu livadu i Neka cijeli svijet i tako dalje. Ali je po strukturi, a pogotovo po temi, možda najkonzistentniji. To je beskreno duhovita priča, osim toga je temeljena na pravom istinskom događaju. To je do te mjere duhovito napravljeno.
sa jako puno stepa, koji je bio vrlo popularan ples u vrijeme kada se priča događala. Alfi se je tu kao skladatelj, mislim, čak i namjerno malo odmaknuo od nekakvog hita na prvu loptu, da bi stvorio jednu cjelinu koja je toliko bila sljubljena sa tim sadržajem. Jalto sam odirigirao preko 150 puta. Vrlo mi je draga, vrlo mi je, naravno, ima tu stvarno nekoliko lijepih brojeva, ali mi je najdraži musical Kralje golub. Dakle, suradnja sa Milanom Grgićem je bila nešto što je idealno. Mora se naći jedna zajednička crta. Dakle, treba se obožavati, ne samo voliti, nego obožavati teatar. Treba se obožavati glazbu, treba se obožavati glumce. Treba poznavati književnost, treba poznavati glazbu, treba poznavati koreografiju, treba poznavati, naravno, balete, sve. Dakle, biti intelektualac i zaljubljenik i imati strast za teatar i glazbu. Dakle, tu smo se Milan i ja našli, plus toga, i on je isto hedonista kao i ja. Imao je i suradnika koji je bio jedan fenomenalan čovjek, veliki čovjek, Milan Grgić. Znate, kad čovjek, evo ja, na primjer, kad kažem kako mi je bila čast poznavati takvog čovjeka, baš čast. Ja relativno jako brzo napišem svaki moj tekst, bilo da se radi o dramskom, komediografskom ili mjuziklu. Međutim, meni priprema traje dosta. Najprije moram imati ideju. Ako nemate dobru ideju, dobru priču, nemojte ni početi pisati. Ako priča nema dobar kraj, dobru sredinu, dobru ekspoziciju, nemojte opet početi pisati. No, kad raščistim si priču, onda ja radim plan. I moram reći da na njega izgubim dosta vremena, ali ga radim minuciozno, ono što bi se rekao ko arhitekt, pedantno. Prva scena, druga scena, sve kako ide po redu, čak elementi dijaloga. I kad počnem pisati, neke stvari se i promijene tokom pisanja i tako dalje, ali plan mora biti čvrst. Bez tog plana ne idem pisati. On je prerano umro, mi smo se sjajno družili, bili smo, zajedno smo i ljetovali, on isto u Poreču. I tako imamo predivnih uspomena. Umjetnosti je isto jako bitno kako izgleda čaša iz koje pijete vino. Izgleda kako je hrana pripremljena, da li ta hrana ima neke kolore, da li ta hrana ima nekakve različite ukuse, ne samo što se tiče i gastronomije i sommelijerstva, nego općenito umjetnik mora biti oduševljen sa bojom trave. Recimo sad, kad sam dolazio u komediju, baš sam pogledao tu mali jedan parkić i vidim koliko tu ima intenziteta u tim svim zelenim bojama. Možda u tim zelenim bojama, možda ih ima 200, 300 različitih zelenih boja. I to me već tako inspirira i ispuni mi to jutro, recimo, koje sam dolazio ovdje.
mladi živi na slavi od svoga čuvenog oca, uvijek se poziva na Svi će ljudi braća biti, šta li, kako su bili ti hitovi. On je jedan sjajni poznavalac istarskih vina, pogotovo porečkih, jedan tako simpatični kulturnjak, jedan čuveni plivač i jedan od najstarijih Porečana. On je jedan rijetki poznavalac vina istarskih, možda najbolji kontinentalac koji pozna istarska vina sve po redu, odlično ih degustira i šta je najvažnije, on i njegova obitelj puno troše vina, ali u najpozitivnijem smislu riječi. Dakle, kad negdje idemo u neku konobu, ja si kupim litru dvije, on najmanje dva sanduka ovave. Od svoje pete godine intenzivno se bavim športom. I sada isto. Mislim, to je meni strašno bitno. Pa ja za sebe vrlo često kažem, ja sam tenisač, a slučajno sam i neki muzičar. Ja sam Kamilo, ja sam prijatelj od njegove supruge, da ne mislim da sam s njim prijatelj, jer mi odmah rejting pada, ne, moramo pasiti na kvaliteti ipak. Alf je all-round čovjek, za šport, za muziku i za sve. Da vam kažem da sam jedanput na jednom kursu koji je se vodio, to je bilo pred olimpijske igre u Tokiju, na jednom kursu, pa je direktor škole, su svi morali ujutro plesati i pjevati. Pa se ga pitao zašto, jer slušajte, muzika i šport, to ide sve zajedno. Ako nema neko koordinirane pokrede, harmoniju u sebi, ako ne osjeća muziku, ne može biti vrhunski športaš. I zato je to kod Alfija ta pozitivna nota da nešto malo zna o muzici i prema tome to se odrazuje na njegov tenis. Kad on dođe ovamo, i ako nema neke previše ove prijeme na tim raznim situacijama da se pije i jede, onda igramo, dosta onda igramo. Ali, slušajte, čim je onda ovdje, onda igramo, evo to. Kazanova u Istri, to je moram priznati njegova ideja. On je imao do sada sjajne suradnike, sa mnom je išlo malo teže, pa me morao nagovarati. Ja kad radim nešto naručeno, nemam baš volje, ni talenta, ni želje, ali malo po malo, pa svaki dan bi došao, on je dolazio kod mene u ured, si mi napravio još jednu stranicu, si mi našao nove likove, da li si mi, i tako je to krenulo. I bog me, na kraju smo napravili tu operu koja je ispala vrlo simpatična. Bila je lijepa suradnja jer već u autu mi ovoga pjevušimo. S time da ja pjevušim, no on ne pjeva. Alfiju se naravno može pričati jako puno, može ga se kvalificirati kao danas možda ili gotovo bih rekla sigurno najplodnijeg hrvatskog autora i to u svim domenama. Od klasike do takozvane zabavne glazbe. On sklada sve žanrove, dakle osim onih najpoznatijih kao što su pop pjesme, zabavne melodije, šansone, pop
kojima je i postao u početku poznat, do mjuzikla u kojem je zaslužio naslov Kralj mjuzikla, do vrlo ozbiljne klasične glazbe. Ne znam što bih mogla dovoljno lijepo, dovoljno dobro, dovoljno vjerodostojno izmisliti nešto što bi opisalo tu veličinu tog skromnog čovjeka. I mogu samo dodati da moja razmišljanja, moja iskustva u susretima sa velikim ljudima ovog prošlog vremena su sva negdje slična, ista, tako reći. Sve te velikane je krasila jedna osobina, njima zajednička. Jednostavnost. Gospodin Cabillo je, kako bih se izrazila, vrlo jedna živahna osoba. I sa svojim godinama koje nosi, još uvijek igra tenis, obilazi restorane, obilazi koncertne prostore, kazališta. Jako je nemiran, ali sve ono što crpi iz okoline se na najljepši mogući način slijeva u njega. On zapravo emitira jednu radost, jednu pozitivu. Moram biti sretan da sam sebe pronašao u toj glazbi i da imam uvijek sjajne suradnike koji moju glazbu mogu pokloniti publici i da publika uživa i da bude sretna. Jer mislim da je to jedna velika misija koju mi skladatelji imamo. Mi imamo misiju usrećiti ljude. I sad očekujemo i dalje. On je meni rekao da ima u ladici još mjuzikla. Jedan čeka čak 10 godina. A posvećen je Sari Bernar, velikoj kazališnoj umjetnici. I najavljuje još nešto sa piscem Mirom Gavranom, a čini mi se da ima još i neku operu pospremljenu koja isto čeka svoj dan. Kad ste mi neke od pjesama onako na mobitel otpjevali i odsvirali, da sam bio oduševljen, a evo, iskreno, onaj trenutak kad sam povjerovao da će ovo biti nešto posebno, ako se sjećate, jedna nedjelja je bila prije 2 mjeseca, baš ova pjesma Tko sam ja, ja sam poslao na početak da. Samo malo, još nije bila napisana do kraja. Nakon 2 sata ste me nazvali, rekli, jel bi poslušali ako vam to pače. Kad sam to čuo, ja sam se naježio koliko je bilo točno pogađalo bit. Zadnji, recite kad možemo, ima male izmjena, ako nije teško da se zapišete. Uz tebe život svoj ja grabim, jer tebe ljubim. Nek sretna zvijezda vodi